U srbskom predgrađu Sarajeva, Iliđi, mjesni policajci uz pomoć 60-ak teško naoružanih francuskih vojnika uhitili su dva snajperista osumnjičena za gađanje autobusa s civilima. Francuski su vojnici opkolili zgradu, a u nju su ušli srpski policajci. Naime, u skladu s IFOR-ovim mandatom, strani vojnici ne mogu obavljati uhićenja. Troje ljudi ranjeno u snajperskom izgradu otkad je u srijedu uspostavljen promet između Iliđe i središta Sarajeva nakon prekida 43-mjesečne opsade grada. Danas je bilo problema i u drugom srpskom predgrađu. Stanovništvo nije pokapalo, nego iskapalo svoje mrtve. Premještali su svoje rođake i prijatelje s mjesnog groblja prije nego preuzmu vlast Bošnjaci i Hrvati. Ovaj muškarac kaže kako ne zna točno kamo će premjestiti tijela, ali bit će to na nekom srpskom području. Takvi slučajevi naglašavaju podvojenost između nekadašnjih zaraćenih strana. Događaju se upravo pred početak sutrašnjeg hitnog samita između čelnika Hrvatske, BiH i Srbije.